Dobro planirani projekti, na vrijeme pripremljena dokumentacija i javljanje na natječaje prema sredstvima ministarstava i europskih fondova, te realizacija istih u zadanim rokovima, kratak je sadržaj onoga što se u protekle 4 godine mandata Josipa Benića napravilo u Novoj Kapeli. Nekoliko je važnih projekata koji značajno poboljšavaju uvjete života svih stanovnika. Protekle 2 ili 3 godine izgradili 45 kilometara vodovoda, da smo izgradili 3,5 km kanalizacijske mreže. Također završeno nekoliko kapitalnih projekata u pitanju cestogradnje. U tom periodu, znači u 4 godine, izgradili i završili dom u Novoj Kapeli, Hrvatski dom, čija je investicija bila 7,5 miliona kuna. Da smo sada pri završetku gradnje škole. No tu nije kraj ulaganjima i radu za opće dobro. Načelnik najavljuje kapitalne projekte na kojima će se raditi u narednom 4-godišnjem razdoblju. To je svakako završetak vodoopskrbe za sva naselja. Kažem, tu smo napravili gotovo 90%, ali znači još nešto po pitanju opskrbnih mreža ostalog, a nastavak gradnje kanalizacije, to su samo ovi kapitalni objekti. I također jedan od većih koji planiramo, to je gradnja Posavske magistrale, znači Seoce, Siče, Magić Mala i spoj sa Komarnicom. Značajna je i potpora županije koja je sudjelovala u realizaciji svih projekata koji su se odrađivali na području Nove Kapele. Župan Daniel Marušić kazuje kako je u osobi načelnika Benića do sada uvijek imao odličnog suradnika, te se nada da će se suradnja u tom smjeru i nastaviti. Mogu reći da sam izuzetno zadovoljan sa suradnjom načelnika gospodina Benića zajedno s njegovim suradnicima i županije Brodsko-posavske. To su ljudi koji imaju viziju za svoje lokalne sredine, za svoju općinu, i naravno da pod njihovim vodstvom ove općine idu naprijed. Unatoč činjenici kako vremena nisu laka, važno je za istaći kako će se započeti projekti realizirati u zadanim rokovima, a planirani projekti već sad imaju svu dokumentaciju koja je potrebna za kandidiranje prema Europskoj uniji.